Radovi na dugo očekivanom projektu za sve stanovnike Slavonskog Broda u punom su jeku. Unatoč proteklim blagdanima i zimskim uvjetima na cesti, ističu u Osijek Koteksu, radovi na izgradnji podvožnjaka u Osječkoj ulici odvijaju se unutar planirane dinamike. Trenutno se izvode radovi na izmještanju postojećih instalacija i izgradnji novih, što je preduvjet za izvođenje građevinskih radova na izgradnji podvožnjaka i pothodnika. Kako ističu u Hrvatskim cestama, zimski uvjeti na cesti uzrokovali su potpuni prekid radova u trajanju od 6 dana, a obilne količine kiše stalno su usporavale zemljane radove. Radove dodatno usporila i dotrajala kanalizacija, koja će se morati u potpunosti zamijeniti. Radovi doduše teku sporije i otežano, naime zbog dotrajalosti postojeće kanalizacije koja se ipak neće moći zadržati, već će se u potpunosti morati eliminirati i svi kućni priključci prespojit će se na novu kanalizaciju. Unatoč razlozima zbog kojih su radovi usporeni, njihov napredak i završetak u roku do kraja ožujka 2016. godine nije upitan. A kako kažu u Osijek Koteksu, zaostatak od nekoliko radnih dana lako će uloviti u kasnim fazama.